Dobar dan, počinje prvi dnevnik i iz sadržaja izdvajamo. Sakib Mahmuljin osuđen na 8 godina zatvora, nije spriječio ubistva i nečovječna postupanja na području Vozuće i Zavidovića. Zatvoren prihvatni centar Miral, 180 migranata iz Velike Kladuše prebačeno u kamp Lipa kod Bihaća. Uživo smo u Bihaću. Žestoke borbe na istoku i jugu Ukrajine. U posjetu stigao i prvi čovjek Ujedinjenih nacija. Sakib Mahmuljin, bivši komandant armije Republike Bosne i Hercegovine, osuđen je na 8 godina zatvora. Sud Bosne i Hercegovine presudu je donio zbog navedeno je ratnih zločina na području Zavidovića i Vozuće 1995. godine. Prema obrazloženju presude, Mahmuljin je znao, a nije spriječio pripadnike odreda El Mujahedin, nad kojima je imao komandu kao načelnik 3. korpusa armije Republike BiH, u činjenju krivičnih djela nad zarobljenicima vojske Republike Srpske. Mahmuljin je osuđen za ratni zločin protiv civilnog stanovništva na jednu, za ratni zločin protiv ranjenika i bolesnika na godinu i 6 mjeseci i za ratni zločin protiv ratnih zarobljenika na 6 godina i 6 mjeseci zatvora, te mu je izrečena jedinstvena kazna od 8 godina zatvora. Na presudu nema pravo žalbe. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić oglasio se povodom podizanja optužnice tužilaštva BiH protiv 10 osoba zbog sumnje da su počinile krivično djelo ratni zločin u Dobrovoljačkoj ulici u Sarajevu početkom maja 1992. godine. Rekao je da je ponovno pokretanje ovog procesa pokušaj da se u potpunosti izmijeni karakter oružanog sukoba u Bosni i Hercegovini, te da ga smatra potpunom lakrdijom i sramotom. Osim Komšića, članovi udruženja generala Bosne i Hercegovine pozvali su VSTS i sud BiH da spriječe i zaustave pokušaj tužilaštva BiH da 30 godina nakon početka agresije na BiH, kako kažu, fabrikuju optužnice protiv pripadnika legitimnih organa vlasti i oružanih snaga Republike BiH, o kojima je svoj konačni stav zauzeo i Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju u Hagu. Migranti koji su boravili u privremenom prihvatnom centru Miral u Velikoj Kladuši jutro su prebačeni u centar Lipa kod Bihaća. Naša ekipa pratila je akciju od ranog jutra i sada idemo slikom do Anela Kajtezovića koji je ispred centra Lipa. Anele, šta se dešava u ovim trenucima i jesu li migranti smješteni u novi centar? Dragana, situacija je mirna, kao što možeš vidjeti iza mojih leđa. Migranti su smješteni u novi centar u Lipu ovdje kod Bihaća i sve je proteklo u najboljem redu bez i najmanjeg incidenta. Potvrdili su nam i službe za poslove sa strancima. Što se tiče same akcije, ona je krenula u ranim jutarnjim satima. Proveli su je pripadnici službe za poslove sa strancima zajedno sa Direkcijom za koordinaciju policijskih tijela i MUP-om Unsko-Sanskog kantona. U akciji je izmješteno 180 migranta iz kampa Miral u Velikoj Kladuši, ovdje u prihvatni centar Lipa kod Bihaća. Mi smo jutros u najavi, u izjavi iz službe za poslove sa strancima dobili dosta veću cifru. Oni su tada govorili o 300 migranata, međutim kasnije su pojasnili da je veliki broj migranata napustio Miral nakon najava o zatvaranju ovog kampa. Predlažem da poslušamo izjavu Mirsada Buzara, zamjenika direktora službe za poslove sa strancima. Aktivnost se provode na osnovu odluke Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine o zatvaranju privremenog prihvatnog centra Miral, a kao jedan širi dio aktivnosti izmještanja migranata, odnosno prihvatnih centara izvan urbanih područja, između ostalog i na osnovu zaključka predsjedništva Bosne i Hercegovine iz jula 2020. godine. Prvo što je to glupo, ti migranti koji budu doveženi danas iz Kladuše, oni će se jutro, dakle, poleći i se razbježati odmah u Kladuši, neće ni doći. Ovi pola, a imaju ukupno 400, ovi pola će odmah, kad je istovar iz autobusa na Lipi, oni će poleći i odmah krenuti ka Bihaću i imat ćemo sada više problema određeno vrijeme u Bihaću, jer će on opet htjeti da dođe do Kladuše. Mi ćemo u Bihaću imati probleme sa njima, jer će oni, treba neko vrijeme dok se oni adaptiraju pa dok oni dođu do Kladuše, a Kladuščani će imati probleme jer neće biti Mirala, opet će imati divlje one lokacije koje su imali prije, zbog čega je Miral i otvoren.
Preseljenje migranata iz kampa Miral ovdje u Lipu kod Bihaća stvoreni su svi uslovi da se taj kamp zatvori, što je i naredba Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Što se samog kampa tiče, on je otvoren kao privremeno rješenje u oktobru 2018. godine, kažem kao privremeno rješenje za migrante koji su tada blokirali državnu granicu sa Republikom Hrvatskom, ali nažalost pokazat će se evo da to nije bilo privremeno rješenje jer je kamp radio 3 godine i 7 mjeseci. Sa ovakvim rješenjem ishodom nije zadovoljan gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić, kao što smo imali priliku čuti, a mještani Velike Kladuše sa kojima sam jutros razgovarao su zadovoljni, ali donekle dijele strahove gradonačelnika Fazlića. Oni se boje sada da će ovi migranti se vratiti u Veliku Kladušu, a kako više nema tamo kampa, da će oni smještaj potražiti u privatnim kućama i stambenim objektima koji se nalaze u blizini. Služba za poslove sa strancima, između ostalog i ovog razloga, nastavlja akciju. Danas i u toku narednih dana oni će sve migrante koje zateknu van službenih kampova pokupiti i dovesti ovdje u Lipu, čiji kapacitet nije popunjen. Ovdje je samo 1/3 zapravo popunjena. Trenutno se ovdje nalazi 430 migranata od ukupnog kapaciteta kampa koji je 1500 osoba. Mi naravno pratimo razvoj ove situacije danas cijeli dan i nove informacije donosimo već u našim narednim informativnim emisijama. Za sada toliko. Studio. Anele, hvala na izvještaju. Nastavljene su žestoke borbe na istoku i jugu Ukrajine. Dok ruski predsjednik prijeti osvetom svakome ko se umješa u sukob u Ukrajini, zapadne zemlje traže načine da Ukrajini isporuče teško naoružanje, što je veliki izazov. Istovremeno, svjetski zvaničnici traže pravdu za žrtve ratnih zločina u Ukrajini. Vrijeme je za akciju, poručio je glavni tužilac Međunarodnog krivičnog suda. U posjetu Ukrajini stigao je i prvi čovjek Ujedinjenih nacija. Članovi parlamenta Kanade jednoglasno su odlučili da ruske napade u Ukrajini okarakteriziraju kao genocid, jer postoje jasni i brojni dokazi o sistematskim i masovnim ratnim zločinima protiv čovječnosti. O počinjenim zločinima i situaciji u Ukrajini bilo je govora i na neformalnom sastanku Vijeća sigurnosti UN-a, sazvanom na zahtjev Albanije i Francuske, na kojem je prisustvovao glavni tužilac Međunarodnog krivičnog suda. Vrijeme je za akciju. Međunarodni zakon ne smije biti pasivni posmatrač i ništa ne raditi. Mora biti u pripravnosti da zaštiti i da zahtjeva odgovornost. Mi smo za zakon koji treba zaštititi čovječanstvo. Trebalo bi nas biti sramota što od 2022. nastavljamo gledati nasilje koje može predstavljati genocid, zločine protiv čovječnosti i ratne zločine. U ovom trenutku fokus je na Ukrajinu, ali i u mnogim drugim dijelovima svijeta moramo činiti bolje. U posjeti Ukrajini boravi generalni sekretar UN-a Antonio Guterres, koji će obići Buču, Irpin i Borodjanku, mjesta zločina za koje Ukrajinci optužuju rusku vojsku. Stigao je nakon posjete Moskvi, gdje je od ruskog predsjednika Vladimira Putina zatražio hitan prekid vatre. Naveo je da je u toku izrada plana za evakuaciju civila iz Čeličane Azovstal u Mariupolju, s kojom se Putin u načelu saglasio. Zato vrijeme iz Azovstala dramatični apeli. U našoj vojnoj grupi je više od 600 povrijeđenih momaka sa različitim nivoima povreda. Nemoguće im je pružiti medicinsku pomoć, nemamo uvjeta, lijekova ni osoblja. Mnogo je povrijeđenih civila. Ovdje s nama su stotine civila, uključujući i desetine djece. Ljudi ovdje jednostavno umiru. Dok Rusi pojačavaju ofanzivu na istoku zemlje, posebno u regiji Harkova i Donjecka, iz Velike Britanije pozivi saveznicima Ukrajine da pokažu odvažnost i povećaju svoju vojnu pomoć. Rat u Ukrajini je naš rat, a pobjeda Kijeva strateški imperativ za sve nas, poručila je britanska ministrica vanjskih poslova. Istakla je potrebu za zajedništvom s posebnim naglaskom na situaciju na Zapadnom Balkanu. Svijet je trebao uraditi više da bi odvratio invaziju i nikada više nećemo ponoviti iste greške. Neki kažu da ne bismo trebali isporučivati teško naoružanje, da ne bismo isprovocirali nešto gore. Ovo je vrijeme za hrabrost, ne oprez. Moramo osigurati da uz Ukrajinu, Zapadni Balkan i zemlje kao što su Moldavija i Gruzija imaju podršku i sposobnost održavanja suvereniteta i slobode. Ruski predsjednik je ranije upozorio da su već donesene odluke o ruskom odgovoru ako se neko poželi umiješati u sukob u Ukrajini. Ako se neko izvana umiješa u događaj i stvori za nas neprihvatljive strateške prijetnje, trebali bi znati da će naš odgovor na kontraudare biti trenutan i brz. Imamo sve instrumente kojima se niko ne bi mogao pohvaliti. Nećemo se time hvaliti.
Zapad je optužio da želi Rusiju podijeliti na različite dijelove, te da slanjem oružja Kijevu gura Ukrajinu u dublji sukob s Rusijom. Crnogorski parlament trebalo bi da izabere novu vladu i predsjednika Skupštine. Vlada premijera Zdravka Krivokapića izgubila je podršku u parlamentu 4. februara, nakon čega je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović mandat dao lideru URA Dritanu Abazoviću. Abazović je predložio strukturu i sastav svog kabineta sa 18 ministarstava, 4 potpredsjednika i 2 ministra bez portfelja. Za kraj dnevnika prognoze vremena. Jutros je u Bosni bilo pretežno oblačno vrijeme. U centralnim i istočnim područjima rijetko je padala slaba kiša. Djelimično vedro na području Krajine. U većem dijelu Hercegovine je bilo sunčano. Oblačno na sjeveru Hercegovine. Najniža temperatura u 8 časova izmjerena je na Bjelašnici -3, a najviše u Mostaru 15 stepeni. Danas u Bosni je pretežno oblačno. Lokalno u centralnim, sjevernim i istočnim područjima može pasti malo kiše. U većem dijelu Hercegovine sunčano, oblačnije na sjeveru Hercegovine. Najviša dnevna temperatura od 12 do 18 na jugu, od 20 do 23 stepena Celzijevih. Pratili ste prvi dnevnik, vijesti su u 15 časova. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.